Evo, još vas jedanput sve lijepo pozdravljam. Doista mi je drago što vam ovdje imam priliku iznijeti naše probleme i muke i zahvaljujem organizatorima na pozivu. Tema je najavljena, neću vam čitati naslov. Čuli smo iz prethodnih predavanja da su zapravo problemi kompleksni i veliki i da nas to poprilično muči. No, kako je počeo rat na mom otoku? Sve je počelo zapravo sa takozvanim Mrsićevim zakonom o reprezentativnosti, kad je tada ministar rada, ja uvijek velim nažalost kolega Mrsić, donio novi zakon o reprezentativnosti kojim su liječnici izgubili pravo pregovaranja. Naime, u taj zakon o reprezentativnosti unesene su neke odredbe koje je praktično gotovo nemoguće postići što se tiče Hrvatskog liječničkog sindikata. U to vrijeme na snazi je bio granski kolektivni ugovor kojemu je važenje bilo do 31.3.2018. Međutim, i taj kolektivni ugovor nisu htjeli potpisati liječnici, mada su tada još, dok se to potpisivalo, to je bilo prije ovog zakona, tada su još bili reprezentativni. Za nas je pregovarao tadašnji iskusan pregovarač, tadašnji predsjednik liječničkog sindikata, kolega Babić. Iz Sanjinog izlaganja smo mogli čuti kakvi su se problemi javljali tijekom tih pregovora, pa je to vjerojatno isto bio jedan od razloga zašto tada liječnici nisu potpisali tada važeći zakon, odnosno kolektivni ugovor. Prošle godine u siječnju je došlo vrijeme za nove pregovore. Do 31.3. prošle godine je važio kolektivni ugovor i trebalo je početi s novim pregovorima. Liječnici su bili nereprezentativni. Problemi su se sve više gomilali, javnost je sve više počela govoriti o odlascima liječnika u inozemstvo, o prekovremenim satima i o nizu još drugih problema. Pa je, recimo tako, vlada tada prepoznala problem s liječnicima i predložila je reprezentativnim sindikatima, sestrinskom i samostalnom sindikatu, da se valjanost kolektivnog ugovora produži na godinu dana, kako bi se u tih godinu dana donijele izmjene i dopune ili samo izmjene, ja sad ne znam točno, zakona o reprezentativnosti u kojima bi bile promijenjene neke stavke tog zakona na način da liječnici dobe uvjete i da mogu steći reprezentativnost. No, one stavke zakona o reprezentativnosti koje nas žuljaju i dan danas je prvo članak 8. Neću ga čitati, vi se zapravo svi s time bavite. Naime, određena je kvota od 20% radnika, članova od ukupnog broja sindikalno organiziranih na razini za koju se utvrđuje reprezentativnost, što je praktično, velim, za liječnički sindikat gotovo nemoguće doseći. Isto iz dva razloga. Jedan je, ako sasvim sa pozicije realnosti pogledamo, koliki je odnos broja liječnika i zaposlenih svih ostalih u sustavu zdravstva, medicinskih sestara, administrativnog osoblja, nezdravstvenog osoblja, dakle to je prvi razlog. Drugi razlog je što je reformama, odnosno promjenama u primarnoj zdravstvenoj zaštiti 90. godina, kad su naši kolege iz primarne ušli u koncesije, kad su de facto dobili status poslodavca, samim time nisu više imali uvjete za članstvo u liječničkom sindikatu. Dakle, liječnički korpus je bitno smanjen u broju što se tiče mogućnosti uopće članstva u sindikatu. To su dakle dva razloga zbog kojih je, velim, praktički nemoguće doseći broj koji je propisan člankom 8 zakona o reprezentativnosti da bi liječnici imali pravo pregovaranja. Druga varijanta, to je rezervna varijanta, mi smo je tako shvatili, je da je moguće dobiti reprezentativnost ako svi sindikati koji djeluju na razini za koju se pregovara daju suglasnost za reprezentativnost jednom sindikatu. I mi smo se malo pobrinuli oko toga jer smo računali, vlada je uvijek mnogo toga obećavala, pa je pitanje kada će oni napraviti izmjenu tog zakona. Ajmo mi paralelno pokušati riješiti našu reprezentativnost na ovaj način. Prvi korak je vidjeti koliko uopće to ima sindikata koji bi nama trebali dati suglasnost za reprezentativnost. Ti sindikati, namjerno sam ovdje stavila pod navodnike, moraju biti upisani u registar Ministarstva rada i mirovinskog sustava.
Krajem lipnja prošle godine uputili smo dopis Ministarstvu rada, molili smo da nam jave i da nam izdaju popis tih sindikata. Odgovor iz Ministarstva rada nismo niti do danas dobili. Srećom, taj popis je bio, smo dobili iz Ministarstva zdravstva zahvaljujući vašoj kolegici gospođi Pečanac i na njemu je bilo 35 sindikata u zdravstvu. Od tog popisa, kad smo imali 35, dakle uputili smo pisane dopise svima, svih 35, zamolili smo, objasnili smo situaciju, molili smo suglasnost, njihove potpise. Dio njih uopće nije odgovorio, dio je odgovorio tek nakon što smo ih kontaktirali mailom. Sa svim predsjednicima ovih sindikata sam osobno razgovarala, međutim ostalo je još uvijek od onih 35, 7 sindikata koje ni na koji način nismo mogli kontaktirati, nisu odgovarali ni na koji način komunikacije. Onda smo poslali dopise, ali u svaku zdravstvenu ustanovu koja postoji na razini u Republici Hrvatskoj i skupili smo od njih podatke, pa smo na taj način vidjeli da jedino ovih 28 ukupno sindikata zapravo djeluje u Republici Hrvatskoj, a 7 koji su prikazani na prethodnom slajdu, na ovom sljedećem slajdu, ne postoje zapravo. Samo malo da se vratim. Dakle, ovih 7 koje sam vam pokazala zapravo ne djeluju. Ni u jednoj ustanovi se ne oduzima ni jednom zaposleniku članarina za te sindikate. Ono što je tu jako zanimljivo, od ovih 28 imamo osim nas sljedeća 2 reprezentativna. Imamo 4 sindikata iz područja hitne medicine. Imamo ove ostale u zdravstvu, fizioterapeute, ljekarnički i ionizirajuće zračenje, pa zatim niz nezavisnih i zavisnih i zdravstvenih ovakvih onakvih sindikata. Ono što je zanimljivo također u zdravstvu, koji moraju, zovu se sindikati u zdravstvu, a moraju nama dati suglasnost, je niz od ovih tu 7 sindikata, SLAP, Istra, Kvarner, Brodosplit, vozači, ovo, ono. Dakle, to su sve sindikati u kojima je jedan mali dio ljudi koji možda rade u segmentu zdravstva. I na kraju još 3 sindikata od kojih se 2 zapravo uopće ne spadaju u granski kolektivni ugovor o zdravstvu, za javne, niti čak u javne službe, nego idu u državne službenike. A ovi nezavisni sindikat znanosti i visokog obrazovanja, oni imaju svoj kolektivni ugovor. Dakle, i oni su nama morali dati suglasnost da bismo mi postali reprezentativni. Zadnji, to mi je bitno naglasiti, ovaj što je crveno označen sindikat, to vam je sindikat na čijem čelu je naša kolegica, umirovljenica, koja nije htjela nikakve kontakte s nama i rekla je decidirano preko posrednika je slala poruke da nam ne želi dati suglasnost. Zbog tog sindikata liječnički sindikat nije uspio riješiti svoju reprezentativnost po članku 7 Zakona o reprezentativnosti. Da apsurd bude veći, dotična kolegica je delegirana ispred sindikalnih središnjica preko Gospodarsko-socijalnog vijeća u upravni odbor, upravno vijeće HZZO-a, a kao takav jedan sindikalni aktivist, dakle načelo sindikalne solidarnosti bi trebalo biti nešto prvo čime je ona vođena. No, što je tu je. Što je sad u ovom spisku sindikata koje ste vidjeli dvojbeno? Dakle, prvo, Ministarstvo rada uopće nema ažurirani popis sindikata koji djeluju u Republici Hrvatskoj. Drugo, o nama, o liječnicima i njihove reprezentativnosti odlučuju sindikati koji imaju 1, 2 ili nekoliko članova koji, ajde recimo, rade u sustavu zdravstva. Meni osobno nije jasno Brodosplit. Koga to ima Brodosplit u svojem sustavu zdravstva? Možda sestru u bolničkoj ambulanti ili nemam pojma. Dalje, sindikati koji isto tako, koji uopće nemaju, koji ne rade, niti se plaćaju po kolektivnom ugovoru koji se odnosi na zdravstvo. Čak neki ni po temeljnom ne spadaju u ovaj sustav i ovi umirovljenici, da više to ne spominjem. Vidjeli smo da je neophodna izmjena i dopuna Zakona o reprezentativnosti, pa smo u dogovoru sa sindikalnim središnjicama dali nekoliko prijedloga i poslali u Ministarstvo rada, međutim nema odgovora.
Predložili smo da se treba voditi računa o tome da se gleda stvarno stanje, da se članci zakona ne trebaju propisivati, kao što smo vidjeli, neki su uspjeli iskoristiti svoje utjecaje i pozicije na različitim razinama, da li vlasti, da li stranke, da li sindikalnih središnjica. Dakle, to je nešto što smo predlagali da se izbaci iz budućeg zakona. No, gdje su sad tu ostali liječnici? Dakle, valjanost granskog kolektivnog ugovora je produžena na godinu dana da bi se promijenio zakon. Nije se promijenio. Dakle, 31.3. je istekao taj rok od godinu dana. Zatim je produžen još na 4 mjeseca do 31.7. U tom razdoblju su se vodili pregovori u kojim sam i ja sudjelovala u svojstvu savjetnika, ali bez prava potpisa. Neke stvari sam tu uspjela postići, međutim, dok si savjetnika nemaš pravo ni potpisa i nisi reprezentativan, dosta je teško nešto postići. Nakon 31.7. parafiran je kolektivni ugovor od strane ministra, ali ga je premijer odbio potpisati, pa je onda taj isti kolektiv, zapravo to isto produženo sve do 31.10. No uspjelo se ipak sad, nakon 31.7. moram naglasiti, liječnici su vidjeli da to sve skupa nema smisla i glavni odbor liječničkog sindikata je donio odluku da mi izlazimo iz tih pregovora, da to doista nema veze s pameti. I nastavljeni su pregovori u kojima su brižno uspjeli smanjiti neke stvari koje sam ja uspjela postići u prethodnoj fazi. 13.9. potpisan je dodatak 2 kolektivnog ugovora, opet bez liječnika. Koje su posljedice? Ne samo da vrijedi još iduće 3 godine do kraja godine i da se mora primjenjivati na liječnike, a liječnici tu nisu mogli ništa, nego što su sve to skupa opet potpisali oni koji zapravo nisu nositelji djelatnosti i za liječnike su pregovarali i potpisivali medicinske sestre i nezdravstveno osoblje. Danas u Hrvatskoj nedostaje najmanje 2000 liječnika, idućih 10 godina će ih u mirovinu otići još 4000. Obrazovanje je dugo, fakultet traje 6 godina, nije sve završeno s fakultetom, nakon toga slijede specijalizacije. Problemi su što se nadoknada liječnika, odnosno s obzirom na starosnu dob, nije planirala na vrijeme, a da bi mi dobili samostalnog liječnika koji može samostalno raditi, mora imati položen specijalistički ispit. Prema tome, ne samo što nas je manje 2000 i 4 nas još ide u mirovinu, nego mi stari koji smo ostali još imamo obavezu kontrole i nadziranja rada specijalizanata do onog trenutka dok ne polože specijalistički ispit. Jer smo mi ti koji smo odgovorni ako se nešto desi, a oni su potpisani, a mi smo supotpisani, često puta iskreno ne stignemo uopće vidjeti što nam rade, nego pogledamo na brzaka ili telefonom se konzultiramo. Posljedice su ove situacije da jedan liječnik radi na 100 radilišta, ne znaš di ti je glava, di ti je rep, što onda nakon svega toga ne znaš što bi prvo počeo, a i povećava se mogućnost stručne greške. Drugi problem je odlazak liječnika u inozemstvo. 800 ih je već napustilo. Odlaze prema anketi koja je provedena zato što su preopterećeni poslom, što odrađuju velik broj prekovremenih sati koje ne žele, što je sustav loše organiziran. Po meni osobno potrebna je temeljita reorganizacija, početi sve od nule ponovo slagati. Mlađe generacije su nešto ipak drukčije posložene nego što smo mi. Nas su nekako, reći ću, drilali i brusili da smo tu zbog ljudi, zbog pacijenata i da je sve naše zapravo osobno stavljeno maksimalno na stranu na račun posla koji obavljamo. Prema tome, kompletno je privatni život nekako bio maknut i tako smo izdrilani i tako radimo. Mladi više ne žele tako. Mladi žele biti sa svojom djecom, sa svojim obiteljima, žele slobodno vrijeme za otići u prirodu, za otići u kazalište i drugčije se postavljaju. Oni znaju da na to imaju pravo i ako takvo pravo ne ostvare u Hrvatskoj, naći će ga negdje drugdje. Najčešće u Irskoj. Osim što imamo ove probleme, radimo protivno zakonskih propisa i Hrvatske i Europske unije. Dežurstva od 24 sata nisu dozvoljena. Radimo tako jer ne možemo drugčije, nas nema. Prekovremeni rad, Sanja je nešto više o tome govorila, prosječno iznosi oko 500 godišnje po liječniku. 500. Neadekvatno su plaćeni, da ne pričam sad još o tome.
Zbog, isto tako je naglasila Sanja, u 987. satu, jel, ko ćete operirati, kako ću izgledati, žao mi je, ali imam, mislim da ću vam na kraju moći pokazati kako izgleda čovjek nakon, ja više ne znam koliko prekovremenih sati, ali sigurno da je veća mogućnost počiniti liječničku grešku u 23. satu dežurstva kad radite neprekidno, ali za to nismo osigurani i to je sve naša odgovornost. Nemamo pravo pregovarati za svoje plaće i onda nas još i tuku. Imali ste prilike čitati, u medijima je bilo početkom godine. Zbog ovakve situacije mi smo se požalili FEMS-u, Europskoj federaciji liječničkih sindikata. Naime, Hrvatski liječnički sindikat je redovni i punopravni član FEMS-a na kojem se 2 puta godišnje na generalnim skupštinama podnosi izvješće o stanju u svakoj državi članici, pa sam ja tako već 4 puta tamo podnosila izvješće. Prošle godine na jesen, kad sam govorila o ovim problemima o kojima sada govorimo, dogovoreno je da će se pratiti stanje u Hrvatskoj, pa je početkom travnja ove godine u posjet Hrvatskom liječničkom sindikatu došao generalni tajnik FEMS-a koji je bio na sastanku zajedno sa ministrom Kujundžićem. Tražili smo da nas primi i premijer, međutim odgovor nismo dobili uz ureda premijera. Kolega generalni tajnik je upozorio ministra o tim lošim stvarima, o nepoštivanju zakona i o međunarodnih odredbi i prenio mu je da će FEMS vršiti monitoring nad hrvatskom vladom u odnosu na stanje i probleme hrvatskih liječnika. Početkom listopada, sad odmah početkom 10. mjeseca je bila ponovo jesenska konferencija u Rigi gdje sam ponovo podnijela izvješće koje je zapravo bilo kratko, ništa se promijenilo nije. Na to je predsjednik FEMS-a, Portugalac, predložio skupštini da se donese odluka da se pokrene postupak i da se podnese prijava nadzornim institucijama Međunarodne organizacije rada zbog kršenja radnih i sindikalnih prava liječnika u Hrvatskoj. Odluka je donesena jednoglasno. Što nam je sad preostalo? Dakle, ono što nam se nije sviđalo pregovarati u grani zajedno sa svima drugima, mislili smo da ćemo to riješiti, ajde barem nešto, nije nam uspjelo. Sad nam ostaje još ili strukovni ili zakon o plaćama liječnika. U tom smislu skupili smo glave, kažu kad se male ruke slože, nadamo se da se sve može. Sve liječničke, 3 krovne liječničke udruge, Sindikat, Komora i Zbor, okupljaju zapravo sve liječnike u Hrvatskoj. Dogovorili smo se, složili smo jedan popis problema i svega što nas muči, potpisali Ruansku deklaraciju, tražimo donošenje ili strukovnog kolektivnog ugovora ili zakona o plaćama liječnika. Upućeno je premijeru, ministrima zdravstva i rada. Do sad smo dobili odgovor samo od ministra zdravstva s kojim smo održali već prvi sastanak, još je na razini sve skupa do razgovora. Strukovni kolektivni ugovor zapravo doživljava jako i dugogodišnje protivljenje od strane sindikata u zdravstvu, ostalih sindikata, ali i sindikalnih središnjica. Mi smo 2004. imali pokušaj strukovnog kolektivnog ugovora koji je potpisan kao dodatak granskom kolektivnom ugovoru, međutim tužba samostalnog sindikata gospođa Beršek, koja je očito imala neke interese druge i političke, što se dokazalo sada ulaskom u stranku Mrsića, uspjeli su na sudu srušiti taj strukovni kolektivni ugovor, a uvjeravaju nas da postoje neke zakonske zapreke za taj strukovni kolektivni ugovor. Ja nisam pravnik, ja ću vas zamoliti da vi iznesete svoje mišljenja, postoje li takve zapreke ili ne, jer spominju zakon o reprezentativnosti, pa dosta dobro čitam, ali nisam baš nešto shvatila ni u jednom članku da bi tako nešto pisalo, ali prepuštam to vama stručnjacima. Zakon o plaćama liječnika trebao bi uzeti u obzir specifičnosti rada naše struke i prilagoditi sve to skupa pravilima Europske unije. Koja su neriješena pitanja? Godišnje 3 milijuna prekovremenih sati. Ono što je posebno zabrinjavajuće, govorili smo prije o 40-satnom radnom tjednu, dakle liječnici imaju mogućnost raditi do 48 sati tjedno u koje može biti uključeno i dežurstvo, a sve ono ako žele raditi više od toga, dakle ako pristaju raditi više od 48 sati tjedno, onda moraju dati pismenu suglasnost. Dakle,
ovaj limitirani broj prekovremenih sati od 180 koliko je određeno i definirano Zakonom o radu postižu krajem svibnja čak i oni koji imaju samo maksimum 48 sati tjedno. Dakle, samo 8 sati za koje nije potrebna suglasnost. Svi mi zapravo u 5. mjesecu dosegnemo limit od 180 sati. Prekršajne prijave su išle, bili su i naši kolege na sudu zato što su radili prekovremeno. Kažnjavaju se ustanove i odgovorne osobe u ustanovama, međutim sve te ustanove i dalje rade na isti način unatoč tim već dosuđenim kaznama jer zapravo sustav drukčije nije moguće održati. S tim prekovremenim satima koje odrađujemo nadomještava se zapravo nedostatak radne snage. Pitanje je zašto sam ovog tu kolegu stavila? Zato što ovog trenutka ja koja sam prosječno imala do sada u 30 godina staža prosječno recimo 5,5 do 6 dežurstava mjesečno, ovog trenutka imam 55,5 godina. Odradila sam toliko sati kao da radim svaki dan 8 sati i sad imam pravo već ići u punu penziju. Sa 5,5 dežurstava prosječno u mojih 30 godina staža. Dakle, sa 65 koliko mi sad možemo ići u penziju, ako izgledamo ovako kako smo živi, dobri smo. Ako ne, onda izgledamo ovako, ali ima onih koji puno bolje izgledaju, a još bi radili, pa ko voli, nek izvoli, zaista mislim da nema niko protiv ništa. Zašto sam ovo napisala kompenzacija prekovremenog rada, ranije umirovljenje? Zato što Francuska ima to rješava na taj način. Dakle, prekovremeni sati oni mogu izabrati hoće li da im se plate prekovremeni sati ili hoće da im to ide u jedan fond koji se uračunava u mirovinsko i može toliko ranije ići u mirovinu. Neriješena pitanja, da se ne ponavljam, prekovremeni sati, čuli smo koliko je sporova pokrenuto, da se ne ponavljamo. Ono što je nelogično u cijeloj ovoj situaciji, profesor Rožman je govorio o tome da je nama u obračunu plaće, dakle imamo dodatak na posebnu odgovornost za život i zdravlje ljudi. Mislim, to ne da je apsurdno, nego a što to ima, kakvu to drukčiju odgovornost ima liječnik nego za život i zdravlje ljudi. Dakle, to je nešto što treba biti ugrađeno apsolutno u osnovnu plaću. To što su se dodaci na plaću raspisivali i dodavali zato što je osnovna plaća bila niska, a da se smire sve ostale sindikalne sredine, pa onda idemo ovaj dodatak, da se to na neki način ipak koliko to kompenzira, to je druga priča. Zašto smo predložili donijeti zakon o plaćama liječnika? Treba definirati koeficijente u koje bi zapravo bilo ugrađeno svi ovi dodaci o kojima smo do sada razgovarali. Osnovica je sklizak teren, mi smo toga svjesni, ali zapravo sad više nemamo, sad smo već pred zidom i to je sad zadnje što možemo tražiti da bi se konačno liječnike stavilo u onu kutiju u koju spadaju. Međutim, tu osnovicu bi stavili u zakon, to je naš prijedlog, nakon što se uredi način kako će se utvrditi ta osnovica. Treba unijeti reviziju, treba napraviti reviziju koeficijenata jer u postojećim koeficijentima uopće nema nekih radnih mjesta koja postoje. To su recimo kolege koji sad odmah idu na užu specijalizaciju i prekovremene sate uskladiti sa sudskom praksom. Ovo sam sve već zapravo spomenula, jedino što bi tu naglasila je da se definira i uredi osnovica ako ide u zakon odlukom Vlade na prijedlog liječničkog sindikata i uz prethodno mišljenje ministra financija. Naravno, to bi se u sklopu radnih skupina sve skupa razradilo. Što bi trebalo? Sve ovo što smo do sad govorili, što je uneseno u kolektivni, u stimulacije za rad na mjestima gdje se niko ne javlja već na ponavljane natječaje, apsolutno osigurati poštivanje direktive. Zašto? O radnom vremenu. Zašto to napominjem? Zato jer moramo štititi nas koji smo ostali, jer je temeljna svrha direktive Europske unije zaštita zdravlja i sigurnosti. A o tome tu više niko ne vodi računa. Ono što sam htjela pokazati što znači prekovremeni rad, ako ga imam sad još tu, a nemam ga, zbrisala sam ga, imam. Evo ovako dođeš na posao, ujutro, fino, sretna,
Onda imam 7 hitnih operacija, pa izgledam ovako u 10 do 3 ujutro. A onda idem, obratite pozornost na sat, ovo je 9:30 ujutro tu. I idem doma nakon odrađenog dežurstva. Evo. Da, to sam ja. Eto, hvala vam lijepo.